Poznati brodski kazališni inspicijent i egiptolog amater, u prošlom životu faraon Ramzes II, u današnjem Stanislav Hudi, nastavlja svoju egipatsku priču. Svoj dom nadopunio je novim postavom artefakata, statua i figura iz drevne egipatske povijesti. Svetih mačaka, skarabeja, sfinga, anubisa, piramida faraona, uravnjenih papirusa, orientalnih lampi, nargila, miomirisa. Recimo ovakvi sam donao 4 ili 5 figura, a svaka od njih je teška oko 5,5 kila. Što je to konkretno? Pa Anubis, evo ga, njegova figura. Ja inače volim, krenio sam sa malim figurama, a ovaj put sam rekao jednu figuru ću kao donijeti jednu veliku, međutim ja sam donao 5 velikih figura. Stanko je kolekcionar svega egipatskog. Njegova je kuća u ovom dijelu Hrvatske vjerojatno najveći postav figura likova iz doba egipatskih kraljeva, od kojih svaka ima priču. Mitsku, povijesnu ili onu ljudsku, koju je ovaj Brođanin doživio za svakog od brojnih posjeta toj drevnoj zemlji. Od malena su ga, kaže, privlačili misteriji egipatskih piramida i svega onoga što krije pustinski pijesak u zemlji tisućljećima stvaranih dinastija faraona. Ja sam od malena u biti nekako stalno težio tome. Ja sam sanjao o tom odlasku u Egipat. Krenulo je od toga i evo, pokazalo se da je to stvarno taj put koji ja volim. Neko će otići jednom reći šta vidio sam one blokove kamenja tamo složene, to su te piramide ili pjesak, ali puno je dublje značenje svega toga. Nema sumnje, na Stankovoj zbirci suvenira koje je godinama nabavljao hodeći putovima faraona, pozavidjeli bi i brojni povjesničari egiptolozi. Ljudi koji dolaze kod mene u posjetu, evo ga, i koje znam ljude koje pozovem i onda oni pozovu sve neko društvo, kažu pa ko tebe interesantnije doći na noć muzeja nego otići u muzejske prostore. Stvarno se ima dosta toga vidjeti. Kleopatra, Nefertiti, Tutankamon, gotovo da nema glave ili statue povijesnih egipatskih velikana u raznim oblicima. Pored Kleopatre tu je i Nefertiti, ali evo ga, s obzirom na to njeno značenje i njenu povijest, u biti želio se mi njen kip imati. Evo ga, ovo je Nefertiti, to je ručni rad iz, evo ga, u Hurgadi je kupljen. Ovo je, mislim da je najpoznatiji, u biti ovo je zlatna maska Tutankamona. Evo ga, faraon u biti koji je bio jako mlad. Evo recimo ovdje je primjer jedna dobre micamance, ove svete mačke, ali pored mačke tu su i skarabeji, anubisi, sokolovi, dakle sve ima svoje značenje. Svaka od Stankovih figura ima svoju priču, anegdotu i materijalnu, ali i muzejsku vrijednost. Stoga je odlučio dio svoje kolekcije ostaviti u nasljeđe i brodskim muzealcima. Mislim da ću ipak ostaviti normalno i u nasljedstvo sinu svome, a nešto će ostati i gradu Slavonskom Brodu, evo ga, za muzej. Kad dođe neko vrijeme, napravit ćemo kako se to već radi, da ostane nešto, neki trag. Egipatska priča Stanislava Hudija zaista je jedinstvena. Stvarat će ih, kaže, još, jer planira još putovati po omiljenim u drevnim orientalnim zemljama. Dok me noge nose, dok me pamet služi i naravno dok bude sredstava za takva putovanja, i volje, sreće, zadovoljstva, a mislim da će to biti dosta. Svemu što je prikupio, ističe, ne klanja se, nego se divi simbolici i značenju svakog pojedinog suvenira koje rado pokazuje gostima i svi su mu, kaže, dobrodošli. Svako ko dođe ovdje i sjedne ovako i počne razgledati, kaže, svi ima svoju priču, svi ima svoje mjesto. Znači, to je tu. Slobodno, vrata su otvorena, dođite.